Da se makne, da se geni otputuje nekakam. Zagreb nije centar svijeta. Ponekad i odem, ali šta vredi kad na obalama Sene tražim i pronalazim svoju Zagrebačku Savu ili u Prateru ili u Central Parku tražim i pronalazim svoj Maksimir. Zagreb je ipak centar svijeta, centar svega. Zagreb je moj svemir. 17. travnja 2014. zauvijek je utihnuo zvižduk Zbukovca. U svom rodnom Zagrebu u 76. godini preminuo je istaknuti hrvatski književnik, kolumnist i novinar Zvonimir Milčec. Nitko se nije posvetio Zagrebu kao ovaj plodonosni književnik, što potvrđuju mnogobrojni članci napisani o gradu podno Medvednice. Dobri duh Zagreba, kako su ga zvali, cijeli je svoj radni vijek bio profesionalni novinar. I svoja književna djela najviše posvećivao Zagrebu, a proslavio se i kao pisac za djecu. Zvižduk Zbukovca, posljednji zvižduk, priča o novinama i tajna krvavog nosa, samo su neka od djela uz koja su odrastale generacije Zagrepčana. Bio je jedan od posljednjih agramerskih romantičara, koji je vječitu inspiraciju za svoje pisanje crpio iz ulica svog Zagreb grada. Među književnim kritičarima slovio je kao nasljednik Matoša i Šenoje. Knjige posvećene upravo Zagrebu počinju mu izlaziti i potkraj 80-ih. Većina knjiga izašla mu je u ponovljenim izdanjima. Prevođen je na ruski i poljski, engleski i njemački, a neke su knjige poslužile kao predlošci za televizijske dokumentarne serije, igrano dokumentarne te kratke umjetničke filmove. Dodijeljena mu je novinarska nagrada za životno djelo Otokar Kršovani, a dobio je i književne nagrade Grigor Vitez i Mlado pokoljenje, te nagradu grada Zagreba 1994. godine.